Dubioza bihačkog budžeta teška je 35 miliona maraka. Odlazeći gradonačelnik ljetos je hapšen zbog raketiranja privrednika, ali se vratio na posao. Dok je drugima trajala predizborna kampanja, on je dio novca iz budžetske kase prebacio hrvatskoj firmi koja je izašla iz projekta odvodnje i prečišćavanja voda u Bihaću. Da li se namjenski išlo na ruku stranoj firmi, provjerit će istražitelji. Aleksandra Vinčar. Više od 800 tisuća maraka leglo je na račun grada Bihaća 5 dana uoči izbora. Uplatila je jedna privatna tvrtka po osnovu dospjelih obveza prema gradu. Tako je novca u gradskoj blagajni bilo. Dovoljno da se isplati plaća zaposlenima u javnoj upravi koji su zadnju plaću primili tek za 6. mjesec. Nismo u mogućnosti osigurati osnovne egzistencijalne uslove sebi, svojoj porodici, kupiti školske knjige, ogrjev za zimu, izmiriti rate kredita, režije i sl. Dok mi sastavljamo kraj s krajem, u kabinetu gradonačelnika svaki mjesec sve 4 godine se isplaćuju stimulacije u iznosu od 20%, a dok ovo pišemo, podobnim se i dalje isplaćuju jednokratne novčane pomoći i to za štampanje knjiga, školovanje, magisterije, doktorate i sl. Međutim, gradonačelnik na odlasku Emdžad Galijašević imao je svoju računicu. Uplatiti taj novac hrvatskoj tvrtki Aquaterm, koja je po zadnjih povoljnim okolnostima, nakon 2/3 urađenoga, izašla iz ugovora teškog 11 milijuna maraka, bez pravnih posljedica. Projekt odvodnje i pročišćavanja otpadnih voda, poznatiji kao KfW-ov, jer je ta banka uz potporu njemačke vlade dala većinu od 40 milijuna bespovratnih sredstava, postoje tako uz najveći projekt ove vrste u BiH i najveća bihačka sramota. Za sad. Znamo i poznato nam je da izvođač nije u mogućnosti, ako je sa strane općine, odnosno grada Bihaća, sve regulisano na način kako je to ugovoreno, nije moguće da raskine ugovor bez penala i bez posljedica po izvođača. Bihaću je ostalo 3,7 milijuna neizvršenih radova, k tomu i gubitak jamstva za one već izvedene. A novca je bilo u blagajni, i to namjenski, doznačenoga na račun grada preko računa Federalnog fonda za okoliš. Gdje je i kako preusmjeren, to će tek trebati opravdati, kao i troškove koji su uslijedili. Novi ponuđač je taj isti posao ponudio za 4 milijuna 628, znači već 738 hiljada je grad, praktično će morati više izdvojiti za realizaciju tog projekta, plus 1 milijon konvertibilnih maraka koji je izvađen iz one prethodne situacije, a pitanje je asfaltiranje, znači u pitanju je asfaltiranje, tako da praktično taj raskid ugovora već sad košta grad 1 730 000 konvertibilnih maraka. A evo kako se od gotovine pravi veresija. Sporna je i prodaja zemljišta na kojem je nekad bila poslovna zgrada Komrada DOO u strogom središtu Bihaća. Vlasništvo, naravno, to je sve opšte narodna imovina, prodavanje Agramu, koji u svakom slučaju da je počeo sa gradnjom i gradi i nema zastoja kod njih, oni imaju ispravnu papirologiju, ali sve je ispred sumljivo. Dok je došlo do momenta izdavanja odobrenja za građenja, bilo je problema. Gradski vijećnici su najmanje krivi kad je u pitanju zemljište Komrada i uklanjanje upravne zgrade Komrada. Oni su to, znači njihov menadžer, direktor, on je predložio to, predložio svojoj skupštini u svom društvu i oni su izglasali da se ta ukloni, tako da mi ne osjećamo, ja kao gradski vijećnik, a i ostale moje kolege, ne osjećamo odgovornost prema tome. Rušenjem te zgrade, praktično ta nekretnina je izgubila na vrijednost za 1 milijun konvertibilnih maraka. I u konačnici, kada je izvršena prodaja, ona je prodana za nekih 150-160, ne znam nija tako, 1000 konvertibilnih maraka. Znači, tu se već izgubio 1 milijun konvertibilnih maraka. Dalje, za malo jače od 1 milijun maraka prodani su i zemljište prethodno isknjiženo od Komrada i susjedne ukupno 4 puta veće parcele, parking i zelena površina o čijoj prenamjeni u građevinsko zemljište vijećnici također nisu odlučivali. Javnu raspravu može samo zakazati gradsko vijeće, ne može zakazati niko drugi, a ona je već bila jednom završena. Znali su se gabariti u kojem mjestu može kretati taj projekat, međutim došlo je kasnije do promjena pod kakvim okolnostima, a ja mislim da je to sad predmet
istraga, ne bi ja o tome sada govorio. Nisu željeli ni u kantonalnom tužiteljstvu, po čijem nalogu su krajem 2014. o prodaji spornoga zemljišta djelatnici FUP-a izuzeli dokumentaciju iz gradske uprave Bihaća i nove upravne zgrade Komrada. Njihov direktor, Hadis Jusić, inače SDA-u, kandidat za gradonačelnika na prošlim izborima, također nije govorio za FTV. Premda je prethodno pristao na razgovor, u dogovoreno vrijeme nije se odazivao na pozive. Uz Komradovo u gradskoj jezgri prodano i zemljište na koje je pravo polagala Narodna banka BiH. Kad nisu mogli dobiti na sudu, SDA-ovi financijeri dobili su ga zahvaljujući glasačkoj mašineriji u bivšemu sazivu vijeća, kojoj je i sam Čaušević donedavno pripadao. Jednostavno, kada dođe do vas i ako imate nešto da kažete, to ide ovako, znaš, tu je zlatna koka, treba prodati ovo, trebamo mi da živimo, trebamo mi da organiziramo, trebamo mi, imamo obaveze prema građanima, mi smo obećali i tako dalje, tako dalje. Danas je povijesna jezgra Bihaća ujedno i najveće bihaćko gradilište. Ali ne poštuju se propisi i pravila urbane gradnje, pa tako ni ona koja jasno preciziraju da novoizgrađeni objekti ne smiju svojom visinom ugrožavati bilo koji objekt kulturnog nasljeđa u središtu grada. Gradske vlasti izdavanje građevinskih dozvola nisu uvjetovale ni propisanom udaljenošću od obale Une. Niti je itko tko je gradio u centru konsultirao institucije za zaštitu kulturnog nasljeđa. Prilikom kopanja temelja tih objekata od bedema pa kružno kud se prostirao bihački bedemski zid, nailazilo se na dosta toga, to se automatski vrlo brzo zatrpavalo, betoniralo, da se takvi lokaliteti ne bi pretvorili u arheološko nalazište koje bi zaustavilo gradnju jedno izvjesno vrijeme dok se ne vidi šta je tu i tako da je. Nailazilo se na bedeme, nađeni su topovske đuladi i tako dalje. Znači, na izvjestan način urađen je jedan kulturocid. Kulturocid je nekima donosio očito korist na kulturniji način od reketiranja poduzetnika. No ovo zadnje nije omelo Galijaševića da se nakon pritvora i ukidanja mjera zabrane vrati na posao. Uspjelo mu je i da gradski proračun, preplaniran na 37 milijuna maraka, rebalansira uoči samih izbora na način koji njemu odgovara. Pozornost je privukla stavka za nogometni klub Jedinstvo kojim je više od desetljeća neprikosnoveno upravljao Hamdija Abdić Tigar. A kad su navijači konačno preuzeli klub, zatekli su praznu kasu. Dan, dva nakon našeg preuzmanja počelo se dešavati neke nelogične stvari poput pristizanja tužbi, pristizanja nedospjelih faktura, sve iz perioda 2015. 2014. čak i polovine 2013. godine. Račun nam je bio zablokiran na iznos preko 200.000 konvertibilnih maraka. Konstantno su nas sustizale nove tužbe koja je stara garnitura uprave napravila, tako da ta iznos od 150.000 konvertibilnih maraka koji se ispominjao kroz reprogram budžeta je bio za opstojnost kluba. Jeste li vi ta sredstva dobili? Nakon svih dešavanja, na kraju isti je izglasan, međutim sredstva još nisu uplaćena, naime iz općine nam je puštena jedna tranša od 5.000 konvertibilnih maraka. Zanimljivo je da su izdvajanja grada za sport, kako nam se nakon usvajanja rebalansa pohvalio Galijaševićev savjetnik i pritvorski kolega Smail Toromanović, na godišnjoj razini oko 1,5 miliona maraka. Kaže najviše u BiH. Pa smo ga upitali, jesu li pratili imali nenamjenskog trošenja sredstava u sportu? U ovom trenutku mogu reći dakle, da nemamo zvaničnih informacija da je došlo do nezakonitog trošenja sredstava od strane pojedinih sportskih kolektiva. Potpuno druga priča stiže iz Jedinstva, o brojnim nelogičnostima u računima. Isto smo zatražili mišljenje revizorske kuće da napravi jednu reviziju poslovanja, s obzirom da se pojavljuju nelogičnosti poput faktura poljoprivrednim apotekama. Što je to nogometni klub naručivao? Upućeni kažu nije trava, nego pilići, pa se Bišćani pitaju tko se u NK Jedinstvo bavio uzgojem, a klub zato platio, tvrde nam 30.000 maraka. Uglavnom, zbog načina na koji su Galijašević i njegovi prvi suradnici upravljali proračunskim novcem, oporba je tražila posebnu reviziju još puno prije Galijaševićevog privođenja. Ono što mi znamo, dakle, radi se o 35 miliona ukupnog zaduženja budžeta i to je poslužio kao osnov, dakle, da idemo u ovom pravcu da se provede ta revizija. Mnoge vlasti, pa i ova aktualna koja je na zalasku, da kažem,
su provodile takozvane reprograme dugovanja, uzimale su još nepovoljnije kredite od komercijalnih banaka sa većim kamatnim obavezama, koristeći nepopularne grejs periode, dakle stvarajući priliku da to za odgodu plaćanja izvrše za neko vrijeme u kojem njih eventualno neće biti, tako da su samo za posljednji reprogram stvorili kreditnu obavezu, odnosno obavezu u pogledu kamata oko milion maraka. O svemu ovome plaćamo u javnoj upravi, KFE-u i Akvatermu, Komradu, Rebalansu, Jedinstvu. A i to je samo dio onog što ga trebamo pitati. Emdžad Galijašević nije htio govoriti za federalnu televiziju. Poručio je sve to sad iza njega. Je li svjestan što mu je sve ostavljeno u nasljeđe? Pitali smo budućeg gradonačelnika Bihaća Šuhreta Fazlića. Kaže i te kako. Postoje određene obaveze koje su stvarane da bi se pogodovalo određenim grupama, pojedincima, firmama. Evidentno je također da su neki troškovi sigurno nenormalno veliki. I ono što će ja prvo uraditi kratkoročno, to je da odmah zaustavim to. I to će biti sigurno najbolnije za te koji su imali neke koristi od toga i zbog toga oni se tako i upinju sad na sve moguće načine da me obstruiraju u mom radu i da na neki način pokušaju da zaustave procese koji će neumjetno naići. U međuvremenu oči javnosti upravljene su tijela kaznenog progona. Premda tužiteljstvo ovog trenutka ne izlazi u javnost, optužnica za reketiranje tvrtke Sunnyboy, zbog kojeg je Galijašević ljetos i uhićen, u završnoj je fazi. Od ranije znamo i za Komrad, a ovih ga je dana jedan poduzetnik prijavio i za nenamjensko trošenje sredstava koje su na račun grada stigli iz federalne i vlade Umsko-Sanskog kantona. Zato možda ne danas, možda ne baš nama, ali Galijašević će jednom svakako morati položiti račune i kazati za čiji je račun baš na ovaj način raspolagao gradskom blagajnom i simbolima grada koji nemaju cijene.